Dobro večer, poštovani gledatelji. Velika seoba naroda ili mogli bi reći stampedo izbjeglica koji se događa već mjesec dana na hrvatsko-srpskoj granici i koji se sada počinje prebacivati djelomično na hrvatsko-slovensku granicu, obilježuje ne samo zadnjih mjesec dana događanja u Hrvatskoj, nego će sasvim sigurno obilježiti i predizbornu kampanju koja tek što nije počela. A već sada se zapravo vidi po mnogim skinutim prigušivačima sa oružja pretežito lijeve žurnalističke falange kako je ta kampanja krenula udarcima nisko ispod pojasa. Pa o tim temama ćemo porazgovarati u večerašnjoj emisiji sa mojim gostima. To su profesor dr. Zdravko Tomac i novinar, odnosno kolumnist Večernjeg lista Ivica Hrstić, a nedavno novinar i N1 televizije. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo na početku da pozdravim naše gledatelje Osječke televizije, gledane su u Splitu na Jadran TV i posebno partnere u Sidniju, dakle tjednik Za dom spremni je naš posebni partner u večerašnjoj emisiji. Dakle, gospodine Tomac, situacija je onako poprilično uzburkana. Mađari su zatvorili granicu, Slovenci je nerado otvaraju, oni po svemu sudeći ne uspijevaju kontrolirati. Čuo sam s njihovim veleposlanstvom, čekaju direktive iz Ljubljane, najavili su preskonferenciju o tome, sada je neko vanredno zasjedanje njihove skupštine. Dakle, situacija je onako, kako bih rekao, prilično pred nekakvom eksplozijom. Kako je vidite vi? Pa ja se slažem s vama, ja sam o tom dosta pisao i govorio, kao i mnogi drugi, kao i naša predsjednica, kao i HDZ. Upozoravali smo ovu vladu da moraju biti ozbiljni, da ne smiju podcjenjivati te događaje, da ne mogu otvoriti granicu, jer država koja izgubi mogućnost kontroliranja svoje granice, ona prestaje faktično biti suverena država. I prije ili kasnije je do tog moralo doći, još nije vrhunac krize. Vrhunac krize će biti kada Njemačka i Austrija ne u potpunosti zatvore, ali kada bitno otežaju i smanje primanje ne samo izbjeglica, nego i migranata. Od početka je bilo jasno da je to seoba naroda, da to nisu samo ratne izbjeglice, da je skoro 60% ljudi od ovih 200.000 koji su prošli Hrvatskom, da su to mladići između 20 i 40 godina, da su grupama, da vrlo dobro organizirani, da imaju 15-20% žena i djece koje radi medija guraju prvi plan i da se radi o nečem što nije samo bježanje izbjeglica, jer u krajnjoj liniji je nevjerovatno da muškarci odlaze, a ženu i djecu ostaju u ratnoj zoni. Prave izbjeglice obrnuto, muškarci ostaju, žene, djeca idu. Tako je barem ja bilo. Mislim da je gospođa Merkel došla u velike teškoće, da je ona jako pogriješila, preračunala se kad je rekla dođite, dobro došli, da je pogriješio i Zoran Milanović koji je isto rekao dobro došli. Svi, jer sada se situacija izmijenila. Još jednu rečenicu. Prekučer je, bilo tužno gledati veliku političarku i moćnu ženu Angelu Merkel kako faktično kleči pred turskim sultanom i kako moli za milost. Da. Kolega Hrstić, stiče se dojem kao da se događa jedna evolucija političkih razmišljanja aktualne vlasti. Ako gledamo oni prvi dan, možda dan, dva prije početka ulaska tih izbjeglica u Hrvatsku, pa onda kako je vrijeme donosilo sve više tih izbjeglica, brojke su se povećavale, Mađarska je otvarala, zatvarala na granicu. Krenulo se od toga da je žica kao ideja potpuno neprihvatljiva, da je vojska kao opcija potpuno neprihvatljiva na granici. Međutim, stvari se mijenjaju. Što mislite, je li ta evolucija posljedica, kako bih rekao, nekakvog strateškog plana koji unaprijed postojao, ili je to ono drž ne daj snalaženje u situaciji koja zapravo prestiže
sa svojim ritmom prestiže njihove procjene i pretpostavke što će se dogoditi. Ako je išta nedvojbeno, to je da u vladajućoj koaliciji znaju abecedu. Dakle, znaju da kad propadne plan A, da slijedi plan B, pa plan C i D i tako dalje, možemo ići do ne znam koliko. Ali je posve isto tako jasno da se planovi rađaju kako se mijenjaju okolnosti, a oni se samo zapravo prilagođavaju tim okolnostima, iako se čini da oni imaju kontrolu u rukama, nekima se čini, ili barem oni to tvrde, jasno je da to nije slučaj. Od prvoga dana kad su tvrdili da nam predstoji val od nekoliko stotina izbjeglica, pa do danas, zasuti smo doista morem neistina, poluistina, pa i doista smišljenih baš podlih laži u nekim slučajevima i koristi se moć u medijima kako bi se iz minute u minutu mijenjalo priču i kako bi, dok oni smisle novu priču i lansiraju je van, ljudi su već zaboravili što je bila prethodna priča, ne stignu je niti komentirati koliko se često planovi mijenjaju, izjave se mijenjaju. Danas jest centar za izbjeglice na Prevlaci, sutra nije. Preko sutra zato optužuju neke treće da su to izmislili, iako je to došlo iz njihovih vlastitih usta. No, ono što se mora priznati to je da oni su na konju dokle god izbjeglice ulaze i izlaze iz Hrvatske. No, u trenutku kad se to promijeni, a može se vrlo lako promijeniti, u Hrvatskoj za 48 sati nastaje kaos. A u tom trenutku ćemo to osjetiti svi. U ovom trenutku prosječni Hrvat nije toliko opterećen izbjegličkom krizom jer je ne osjeća. Ali kad ljudi počinju zapinjati, a to se lako može dogoditi, situacija će se promijeniti i sentiment će se promijeniti. Ja za razliku od gospodina Tomca ne mislim da se tu radi isključivo migrantima u onom grubom, užem smislu. Vjerujem da tu doista ima pravih izbjeglica koji bježe od doista velikih nedaća. Tamo je katastrofalni rat i oni doista moraju naći neku sigurnost. A sigurnost nije odmah i na drugoj strani granice. Sigurnost se mora u ovom slučaju doista tražiti mnogo, mnogo dalje. Čuo sam danas jednu, ono kako se kaže, insajdersku informaciju, dakle koliko je točna, vrijeme će pokazati. Međutim, ima nekakvu logičnu analogiju. Činjenica da je predsjednik Milanović stekao određenu popularnost kad je ušao u onaj pogranični sukob sa Srbijom, ono blokiranje, dakle onaj jedan državnički nastup kad je on rekao ne možete proći, nećemo pustiti i tako dalje. Dakle, u tom kontekstu čuo sam informaciju da bi se moglo dogoditi da se iscenira jedan incident nekoliko dana prije samih izbora, možda nekoliko pucanja u zrak, možda malo naguravanja da se tako nešto dogodi sa ne znam, srpskim policajcima ili tako nešto, zapravo što bi onda generiralo mogućnost da šef vladajuće koalicije ponovo nastupi sa jednim oštrim stavom u smislu obrane hrvatskog integriteta, nacionalnih interesa i tako dalje. Što mislite na takvu opciju i zapravo da prokomentirate taj odnos prema Srbiji? Sve je moguće. Nema nikakve dvojbe da je Zoran Milanović i njegova koalicija da su spremni na sve kako bi se održali na vlasti i nema tog prljavog posla kojeg se oni neće prihvatiti ako procijene da im to može podići rejting. Ovaj inscenirani sukob sa Srbijom bio je u funkciji toga da ga Srbi napadnu kao ustašu, kao nacionalistu, čime bi oni izvana potvrdili kako se on preobratio iz anacionalnog čovjeka, komunistu, u velikog Hrvata, u pravu Hrvatinu. On je tu riskirao ugled Hrvatske, on je zatvorio promet na Bajakovu, on je naneo ogromnu štetu i znao je da nanosi ogromnu štetu Hrvatskoj. Mi ćemo platiti velike penale, velike odštete, naneo je štetu hrvatskom gospodarstvu. Srbija nas je tu pobjedila, on je postavio ultimatum da neće otvoriti promet na Bajakovu dok oni ne usmjere izbjeglice prema Horgošu. Ali on je svjesno žrtvovao interese Hrvatske jer je dobro procijenio da ima naivnih Hrvata, da su naši ljudi naivni,
da će stvarno povjerovati kako je on preko noći od nacionalnog čovjeka, od čovjeka koji je zajedno sa svojom strankom tvrdio da je Tuđmanov vrijeme 10 izgubljenih godina, pretvorio se u velikog tuđmanistu, poštovatelja Franje Tuđmana. Najedanput je počeo skandirati Hrvatska, Hrvatska, mahati zastavama, a još u vrijeme izborne kampanje Kolinde Grabar-Kitarović on se rugao mahanju zastava nakon pobjede na izborima. Na tome, on se je lažno promijenio i on će nastaviti taj trend dok god misli da mu to donosi poene. Međutim, ja mislim da hrvatski narod nije bedast narod, da nema kratko pamćenje, da hrvatski narod kad se tiče odnosa sa Srbijom pamti, da je Zoran Milanović i njegova vlada izazvala krizu u Vukovaru, da su nasilno metali ćirilične ploče, na koji način su u stvari pomagali memorandumu 2 i srpskim planovima da obilježe Vukovar kao srpski grad, da nisu reagirali na činjenicu kada je Nikolić, predsjednik Srbije, 3 puta rekao da je Vukovar srpski grad, da tu Hrvati nemaju šta da traže, da naš narod nije zaboravio njegovu kriminalizaciju Domovinskog rata, njegove teze da se radilo o građanskom ratu, da nismo zaboravili kako su do zadnjeg trenutka pokušali povući tužbu protiv Srbije za učinjeni genocid, kako su i nakon što je Međunarodni sud pravde faktično presudio da je Srbija kriva, da je uzrok svih zala plan stvaranja Velike Srbije, da su dugo vremena to podržavali, da su vodili anacionalnu politiku, neće zaboraviti Lex Perković i mnoge druge strane. Prema tome, čovjek koji je sve to radio, koji je bio na čelu koalicije i vlade za čije se vrijeme to radilo, sad na jedan put se lažno predstavlja kao veliki domorob i zato ide u sukob sa Srbijom. Pogledajmo dakle, u kontekstu te evolucije koja se događa, ali zapravo u kontekstu te nesposobnosti da se predvidi što se trebalo dogoditi, odnosno što je trebalo predvidjeti, poslušajmo kako je situacija bila u Bugarskoj prije godinu, odnosno 2, i kako su oni to riješili. Evo da će nam, odnosno uzeli smo izjavu kolegice Dijane Glasnove, dopisnice bugarskih medija u Hrvatskoj. Pa molim režiju prilog Dijana Glasnova. Bugarska suočila se je sa problemom izbjeglica još 2013. godine. Tada su tursko-bugarsku granicu prelazili izbjeglice u nevelikom broju, ali prolazili su. Vidjelo se i bugarska vlada je to uvidjela da će taj problem biti sve veći i veći. Jednostavno svi podaci koji su oni imali iz Turske i kako se je rat u Siriji širio, njima je bilo jasno da taj problem će biti sve veći i veći. I još te iste 2013. godine vlada gospodina Orešarskog odlučila je staviti jedan dio prema turskoj granici, jedan dio od 30 km zida. Međutim, 2014. godine taj preljev migranata i izbjeglice je postao sve veći i veći. I kako je već bilo jasno da problem neće se zaustaviti, odlučeno je, bugarska vlada je odlučila podići žičanu ogradu prema Turskoj od 131 km, još osim ovih 30 koji su bili u 2013. godine. Kako je stanje danas u Bugarskoj? Najveći val izbjeglica sad ima drugu rutu. Zapravo ta ruta svi znamo, to je Turska, Grčka, Makedonija, Srbija i sad preko Hrvatske. Tako da Bugarska je u tom smislu na neki način nije opterećena sa tak velikim brojem izbjeglica,
ali to ne znači da je proces zaustavljen. Procjenjuje se čak da do kraja ove godine oko 10.000 ljudi tražit će azil u Bugarskoj, nešto s čime se Bugarska ne može definitivno nositi. Kolega Hrstiću, dakle, u Bugarskoj se sve to događalo prije 2 godine. Pa zar je Bugarska toliko daleko? Evo, ja novinar, mogao sam sresti kolegicu, s njom porazgovarati, snimiti ovako. Dakle, moglo se sve to znati, predvidjeti, pa čak i ta opcija pa sa žičanom ogradom. Kako komentirate, dakle, tako jedno, ne znam, je li to indolentno ponašanje ili kako objasniti da, evo, to nam se u susjedstvu već događalo, a kod nas nikakva priprema? Dobro, to što se događalo u Bugarskoj prije 2 godine moglo promaknuti pažljivim očima, iako nije smjelo promaknuti onima koji imaju cijeli obavještajni aparat pod svojom kontrolom i doista bi trebali primati sve takve informacije. Ali vidjeli smo u Mađarskoj, dakle, to smo doista pod povećalom pratili sva ta događanja i u tom slučaju je bilo dovoljno vremena da se pripremi, da se predvidi što će biti, što je bilo logično, što su svi normalni ljudi govorili. Nije zato trebalo nikakve velike škole, niti nekakva posebna znanja da bi se predvidjelo što će se dogoditi. To je bilo očito svima jasno, osim onima kojima je trebalo biti i moralo biti jasno. Ja nisam u načelu za ograde, iako ću uvijek reći da svaka država doista ima pravo kontrolirati svoje granice. A isto tako ću reći da ima i dužnost kontrolirati svoje granice, barem pokušati kontrolirati. Ne mislim da se sa ogradom može zaustaviti priljev ovakva seoba naroda, sve dok u Njemačkoj Merkel ili neko drugi ne kaže više nećemo primati, taj val neće splasnuti, a čak i kad kažu neće potpuno stati. Dakle, on će trajati sve dok postoji izvor zla u Siriji i u tom dijelu svijeta, ljudi će ići prema boljem životu i sigurnosti. I to je posve legitimno s njihove strane. No, čemu služi ograda? Ograda ne služi zaustavljanju seobe naroda, nego njenom preusmjeravanju. Dakle, kad je Bugarska to napravila, da je neko bio, da je to bio jedini izlaz, oni bi dalje išli preko te ograde. Međutim, bilo lakše naravno preusmjeriti se na neku drugu granicu. Kad je Mađarska se ogradila, ljudi su krenuli preko Hrvatske. Da je Hrvatska napravila ogradu u Srijemu, vjerojatno bi se preusmjerili preko BiH opet u Hrvatsku. A tu bi ipak malo teže podigli ogradu nego u Srijemu. Dakle, moramo ipak gledati da je to bilo parcijalno rješenje i zato je neko vrijeme imalo učinka. Ne možete u potpunosti kontrolirati granicu sa ograničenim sredstvima čak i kad podignete ogradu, no možete pokušati. Svaka odgovorna država mora pokušati preusmjeriti val ljudi koji ulaze preko zelene granice da ulaze doista tamo gdje treba, gdje je predviđeno da ulaze. I ne smije se ograditi, onemogućiti ulaz onima koji traže azil. Isto tako treba razmisliti koliko je doista humano sprečavati ljude koji se ne namjeravaju zaustaviti u Hrvatskoj nego ide u neku drugu zemlju, a ta druga zemlja nije odbila njihov dolazak. Dakle, mnogo je tu faktora koje treba razmotriti. Nije stvar crno-bijela, treba ipak razmišljati o humanoj strani svega toga, a treba razmišljati o interesima zemlje. Iako ta dva interesa dođu u sukob, onda opet treba u konačnici odvagati na taj način da možda i s jedne i s druge strane se odgrize malo, a da ne bude u konačnici katastrofa, da ne odustanemo od onoga što država mora biti. Dakle, da kontrolira svoj teritorij. Gospodine Tomac, što mislite ako SDP izgubi vlast, ako dođe, dakle, domoljubna koalicija, pretpostavljam kao sljedeći najizgledniji opcija, ostaće izbjeglicu u Hrvatskoj, ostaće neriješeni problem, ostaće nešto što je zapravo generirala ova sadašnja vlast svojim nečinjenjem. Je li moguće da je to na neki način jedno političko kukaviće jaje, slično recimo onome iz 1990. godine kada je uoči evidentne agresije od strane Miloševićeve srpske soldateske tadašnji Savez komunista Hrvatske razoružao, odnosno razoružao je zapravo teritorijalnu obranu Hrvatske i predao je Jugoslavenskoj narodnoj armiji na,
kao for čuvanje zapravo na poklone. Da li se može vidjeti tu jedan slični princip tog jednog kukavićeg jajeta za naredne političke vremena koje dolaze? Ja mislim da to nije jedino kukavičje jaje koje će ostati domoljubnoj koaliciji, jer ja sam uvjeren da će ona pobijediti, jer ovi su toliko štete napravili Hrvatskoj, bez obzira na to što imaju medije, bez obzira na sve moguće prljave kampanje. Hrvatski narod ima povijesno pamćenje, on je zreo narod i ne vjerujem da je moguće da oni ostanu na vlasti. Ostaće novoj vlasti, novoj vladi, ne samo rješavanje izbjeglica, koji će biti jako težak, ostaće i dugovi. Ova vlast se zadužuje, diže kredite, dijeli novac. Njih nije briga ko će to vratiti, ko će platiti. Ostaće mnogo toga teškoga nasljeđa što će novoj vlasti činiti velike teškoće. Ali najveće teškoće bi bile da ova vlast ostane. Ja onda ne vidim rješenja. Ja sam uvjeren da je ova vlast toliko anacionalna, toliko egoistična, toliko štetna, da bi bila prava katastrofa kada bi se manipulacijama ili na drugi način uspjela održati na vlasti. Reću jednu činjenicu. Pobjeda Kolinde Grabar-Kitarović bila je za mene početak novog povijesnog razdoblja, ali samo prvi korak. Kolinda Grabar-Kitarović je u ovih 9 mjeseci puno toga napravila, puno toga promijenila, iako je potpuno blokirana, isotonizirana. Ali ona bi mogla napraviti još puno više kada ne bi bilo tih blokada. Prema tome u interesu je Hrvatske i zbog toga da imamo mogućnost jedne sloge, sinergije, da istu strategiju vode i Pantovčak i Banski dvori, da se ukloni taj sada sustav, jer po mom mišljenju Milanović i ova vlast su već duboko prekršili hrvatski ustav, jer oni mimo ustava osporavaju ustavna prava i funkcioniranje jedne od bitnih institucija Hrvatske države, a to je predsjednica. Što ako stane prolazak izbjeglica kroz Sloveniju i Austriju, Njemačka zatvori, ne? Čuli smo danas da bi Hrvatskoj trebalo barem 2 do 3 tjedna da postavi žičanu ogradu na granicu sa Srbijom, ne? To znači 2 do 3 tjedna ćemo imati priliv 5 ili ne znam, 1000 ili možda ili 10 tisuća. Znači, u ti 2 tjedna moglo bi u Hrvatsku ući nekoliko stotina tisuća izbjeglica dok Hrvatska neće biti u stanju to kontrolirati. Pa vidite, tu što je problem. Što će Hrvatska učiniti ako bude, ne znam, 300-400 tisuća izbjeglica? Od prvog dana predsjednica države je vrlo jasna bila. I rekla je treba koristiti hrvatsku vojsku. Onda su ju napali da ona hoće da se puca na granici. A vojsku koriste sve države osim Hrvatske, koliko ja znam. Rekli su unaprijed, mi nikakve ograde nećemo graditi, ali kao što smo vidjeli iz Bugarske, ja da podsjetim, stotine kilometara ograde su Amerikanci davno napravili u odnosu prema Meksiku. Dobro, prema tome, nismo mi fašisti, niti su Mađari fašisti, zato što su postigli ograde. To rade mnoge države kada nema drugog izlaza. Izbjeglička kriza je humanitarna. Tu smo, ja bih rekao, hrvatski narod je tu položio ispit. Mi smo pokazali da smo humani, da pomažemo, da razumijemo. Dobro, ali je ona i sigurnosna. Imamo na liniji gospodina Andrija Hebranga. Gospodin Hebrang, čujemo li se? Čujemo se. Dobar večer vama i gledateljima i gledateljicama. Dobro večer. Evo, vi ste dakle u najnovijoj ulozi povjerenik predsjednice za izbjeglice. Recite, nedavno su mediji u Hrvatskoj prenijeli onu situaciju kada je predsjednica kada je obišla u Opatovcu izbjeglice, s njima porazgovarali, to je interpretirano u medijima kako je ona zapravo njih policijski isljeđivala, ne bi li eto, ustanovila nekakvu krivnju ili što li već. Pa bili ste u tom trenutku u toj situaciji, možete opisati kako je to izgledalo? Da, naravno, bio sam tik uz predsjednicu i
bili smo jako razočarani kada smo vidjeli interpretaciju u tim lijevim medijima kako je predsjednica nastupila agresivno. Čak je jedan portal rekao da je policijskim metodama ispitivala migrante. To naravno nije točno. Ja razumijem da ti mediji ne vole predsjednicu jer nakon doktora Tuđmana imamo prvi puta predsjednicu koja štiti nacionalne interese, što lijevi mediji naravno nikako ne mogu trpjeti. Dakle, gospođa predsjednica je razgovarala sa migrantima na engleskom jeziku i pitala ih je vrlo toplo, ljudski i sklona razumijevanju njihovih patnji. Pitala ih je odakle su, imaju li rodbine, da li su ovdje sa suprugom i sa djecom, jesu li se izgubili, imaju li kakvih problema, s čime im možemo pomoći u humanitarnom smislu. Dakle, postupila je kao jedna topla osoba koja želi i koja se osjeća s tim prognanicima, odnosno migrantima, koja im želi pomoći. Ove interpretacije koje ste čuli u tim lijevim medijima su zlonamjerne, netočne, lažne i čisti su falsifikat njezinog nastupa. Gospodin Hebrang, često ste, znači, zadnjih dana u blizini predsjednice. Recite, kako ona reagira na ove kvalifikacije kojima je pojedini mediji krste u zadnje vrijeme? Evo tako, prema tim frazama, ona je Karamarkova bojna kokoš, ona krekeče, ona je peškaruša, nije dorasla po problemu, vojnikinja partije, kompleksašica i tako dalje. Ona, kako bih rekao, prilično degutantan rječnik kojim se jedan značajan dio hrvatskih medija kvalificira, dakle, šefa Hrvatske države. Kako ona to onako ljudski podnosi kad čita o sebi takve epitete? Pa gledajte, naravno da je teško prihvaćati takav nizak način komunikacije i naravno da ga ona neće nikad prihvatiti. Ali teško je to prihvatiti jer ona nastupa uvijek iskreno, domoljubno, uvijek štiti interese Hrvatske države i hrvatskoga naroda, a za uzvrat dobiva ovakvu nisku razinu kritike komunikacije, pa ja bih rekao prljave načine izražavanja svog neslaganja sa njezinom politikom. Ja to sve razumijem jer predsjednica je napravila, ja se usuđujem reći, najveći politički događaj nakon Oluje u Hrvata, a to znači da je pobijedila vrh udbaške zmije na Pantovčaku, gdje znamo da je bilo utočište i jednog Budimira Lončara i onih koji su sada na sudu u Njemačkoj osumnjičeni za udbine zločine, mislim na Perkovića, Mustača. Dakle, pobjedom nad Josipovićem Kolinda Grabar-Kitarović je maknula taj korijen iz Pantovčaka i na taj način omogućila slobodan razvoj Hrvatske. Pokazat će se da je to prvi korak prema velikom napretku koji sam uvjeren da stoji pred nama i zato će predsjednica utrpiti takve uvrede i klevete, ali neće se dati pokolebati u svom pravcu kojeg je zacrtala, a to je činiti dobro za svoju Hrvatsku i štititi nacionalne interese kao što to rade i drugi predsjednici. Gospodine Hebrang, samo još za kraj jedno pitanje. Dakle, što ako? Dakle, što ako u trenutku kada se raspusti ova vlada nakon provedenih izbora, kada formalno zapravo predsjednica preuzima i izvršne ovlasti u tom jednom kratkom intermecu dok se ne formira nova vlada? Što ako tada bude zaista situacija tako dramatična? Mislim, da li se o tome razgovara i kakve su opcije razmotrene u uredu predsjednice? Pa upravo zbog toga što se može dogoditi takav scenarij kakav ste opisali, predsjednica je jasno u svojim nastupima, kao i mi i njezini suradnici, govorili što treba učiniti i na koji način se štiti Hrvatska država. Mi smo ukazali na to da sadašnja vlada ne poštuje jedan od temeljnih zakona države, a to je zakon o nadzoru nad državnim granicama. U članku 14. zakona se jasno kaže da svaka osoba koja ulazi u Hrvatsku mora biti pregledana, a ne može ući nekontrolirano bez pregleda i mi ne znamo o kome se radi. Nažalost, ova vlada ih pušta preko ilegalnih prelaza bez ikakve kontrole. Predsjednica je pokušala na to upozoriti i reći što treba učiniti kako bi se ovaj trenutak u kojem će prestati funkcionirati vlada dočekao spremno. Nažalost, nisu ju poslušali i mi ćemo taj trenutak dočekati nespremno i tada će se morati reagirati. Ja vjerujem da ćemo pronaći na čelu s predsjednicom uvijek najvrijednije i najbolje rješenje za zaštitu hrvatskih interesa. Gospodin Hebrang, hvala vam lijepo na javljenju.
Hvala lijepo i vama na pozivu. Kolega Hrstić, evo dugi niz godina, neću reći koliko, promatrate političku situaciju u Hrvatskoj. Sada ovaj trenutak, kako biste ga ocijenili? Može li se uopće uspoređivati sa nekim ranijim situacijama od prije 20 godina? Što zapravo se može u narednim danima događati u Hrvatskoj? Kako vidite to? Nisam sklon pretjerano dramatizirati, iako je ovo jedan od pamtljivijih momenata sigurno u modernoj hrvatskoj povijesti. Ne vjerujem da se sad radi o trenucima kao onda kad smo bili izloženi agresiji, jer što se tiče izbjeglička kriza nije prijetnja u toj mjeri hrvatskoj sigurnosti, koliko je prijetnja, ona zapravo se koristi kao alat u našim međusobnim unutrašnjim odnosima. Dakle, vidjeli smo što su sve spremni vladajući napraviti, da su spremni zakone zanemariti u potpunosti kad se radi o ovoj krizi, samo zato da bi oni što lakše isplivali do kraja izbora. Vidimo kakvim rječnikom se koriste kad govore recimo o prosvjednicima u Savskoj ulici, onima koji su izišli na Trg Svetog Marka prosvjedovati. Tad se govorilo zakon je zakon, mora se poštovati, upotrebit ćemo silu ako je potrebno da bismo sačuvali slovo zakona. Iako je jasno da slovo zakona nije tako i da zapravo ne možeš tako grubo upotrebljavati zakon kad se radi o ljudima koji zapravo iskazuju samo građanski neposluh. Sad, kad dolaze izbjeglice, smo puno šire ruke nego u tom trenutku prema ljudima koji su zasluženi za stvaranje ove države. To je apsolutno krajnji licemjerje. Govori se o tome da se radi o humanizmu kad se propušta ove ljude, a zapravo se radi samo o pitanju koliko je nekome previše izbjeglica. Dakle, dokle god oni prolaze, dokle god izbjeglice prolaze, oni ih toleriraju. U trenutku kad se počnu nakupljati, neće ih tolerirati i napravit će vjerojatno, podići će ogradu kao i svi ostali koji u ovom trenutku proglašavaju fašistima, ekipicom i tako dalje. Pridružit će se, valjda će i oni postati član te ekipice. Jezik kojim se obraćaju našim susjedima je stvarno frapirajući. Još je donekle shvatljivo prema Srbiji s kojim dijelimo nedavnu tešku prošlost, ali Mađarska je ipak dugim desetljećima prijateljska zemlja i ipak nas nešto u tom slučaju veže. Ne možete cijelu višegradsku skupinu proglašavati ekipicom samo zato što je vama to u tom trenutku interes u predizbornoj kampanji. Dakle, ako je predizborna kampanja, sve ću podvrgnuti svom neposrednom cilju, zanemarit ću sve zakone, neću se držati zakona kao pijan plota, ali kad je meni to stajalo, onda ću se držati zakona i izvrnut ću zakon ako treba naopačke, samo zato da mi posluži. Ide li ova kampanja uobičajenim tokom nekih standardne razine zaoštravanja tih udaraca ispod standardne razine, ono kako se kaže, ispod pojasa ili možda se otišlo čak i dalje? Mislim da nikad nije bilo u dugom razdoblju ovoliko glavnim akterima stalo da se zadrže na vlasti. Na nekim prethodnim izborima uvijek se računalo sad je red na njih pa ćemo za 4 godine ili za 8 godina doći mi, rotirat ćemo se i tako dalje. U ovom trenutku se doista svi grčevito drže i spremni su primijeniti sva moguća sredstva da se održe. Nisam siguran da će ići do onih krajnjih granica kao što neki pokušavaju naslutiti, dakle da će se upotrebiti nekakva policijska ili vojna sila u stilu kako se recimo prije par dana pokušalo insinuirati da predsjednica Republike zapravo najavljuje puč sa onim svojim ironičnim riječima. Svakom iole obrazovanom bi trebalo biti jasno što je ona u tom trenutku izgovorila. Ja nisam siguran zaista jesu li ti ljudi doista toliko politički neobrazovani ili su doista toliko instrumentalizirani prema nekom svom cilju da jednostavno će staviti štitnike na oči, da, čak pravo samo i zanemariti sve argumente. I čak u toj ironiji ona je rekla da će u skladu sa Ustavom poduzeti. Dakle, a Ustav ne predviđa puć. Dakle, ne znam kako ovo... Napravit ću u skladu s Ustavom. Nemam ovlasti i sve dok mi Ustav ne date ovlasti, ne mogu ništa napraviti po tom pitanju. Ne znam kako se, na koji način se mogla ta izjava izvrnuti kao da se radi o najavi državnog udara. Ajmo sada malo oko kampanje. Svakako,
kako bih rekao, hit sezone ovih izbora je ova jedna zanimljiva skupina stranaka i nezavisnih kandidata, Most, oko Bože Petrova tamo iz Metkovića koji se okupljaju. Što mislite, dakle, evo, postoje različite priče, je li to dakle, zaista jedna skupina političkih entuzijasta ili se možda radi o nekakvoj, recimo, kao što je bio svoje vremeno Ivan Grubišić, ako se sjećate, dakle, čovjek koji se pojavio, uzeo jedan dio glasova iz tog jednog političkog spektra, na kraju ga zapravo nikako nije upotrijebio u kontekstu nečega što je bilo možda za očekivati ili za ono što su mu ljudi dali povjerenje. Ja bih rekao u ovoj strategiji Kukuriku koalicije, a sada koalicije nema povratka na staro, rezervna je opcija, ako već ne možemo mi pobijediti, stvorimo situaciju da ne pobijedi HDZ. Prema tome, cijela strategija ide kako onemogućiti HDZ, odnosno Domoljubnu koaliciju, da pobijedi. I u tom smislu je Most, Holi, Živi zid i ova treća opcija su u stvari rezervna opcija bivše Kukuriku koalicije. Čitao sam jedan tjednik naš koji je najavio jedan članak jednog našeg vrsnog analitičara koji bi trebao u četvrtak izaći, koji počiva na tezi da je SDP i koalicija kuga, a HDZ kolera, i da nema druge nego suprotstaviti se i kugi i koleri. To je ta opcija koja sve više se širi i dobiva podršku u medijima. To je rezervna opcija Kukuriku koalicije kad mi ne možemo pobijediti. Ajdemo svim sredstvima onemogućiti da pobjedi HDZ. Znači, mi smo isti, svi su isti, svi su jednako krivi. Ako se može, ajmo optužiti za ono što smo mi radili da zato bude kriv HDZ i predsjednica. I ovo sa optužbom da ona krši Ustav, to je strašna podvala. Jer od njenog izbora Zoran Milanović i njegovi ministri i njegova vlast, oni sustavno krše Ustav i onemogućavaju predsjednicu da obnaša svoje Ustavom utvrđene dužnosti. Nisu priznali njenu pobjedu. Ja ću podsjetiti kako su, iako je pobjeda čista kao suza, preko supruge od ministra Jakovine, saborske zastupnice, osporavali rezultat izbora, tražili nove izbore, jer navodno nije dobila apsolutnu većinu, jer su rekli da nevažeći glasovi se ne računaju. Pa do teza kako je ova pobjeda njena nelegitimna, kako je Hrvatska postala država ograničenog suvereniteta, jer navodno su Hercegovci odlučili rezultat izbora, što nije istina. Kolinda Grabar-Kitarović je dobila većinu i u Hrvatskoj i ukupnu većinu. Pa do toga da je u izbornoj noći Zoran Milanović rekao da je ona vojnikuša, da je to pobjedila Hajdučija, da je pobjedilo zlo i da je njegova dužnost sebe predstavio kao svjetlo, kao dobro, da je njegova dužnost i njegovo pravo da svim sredstvima spriječi da to zlo i Hajdučija dođe na vlast. I od tada ide ta parola mi ili oni. I sada kada je on svjestan da će relativnu većinu dobiti HDZ bez obzira šta rade, sada je cijela strategija usmjerena na to da se podržava Most i slične izmišljotine kao navodno spas za Hrvatsku. Ali evo sad kad spominjem, zašto sam, dakle, upravo zbog te enigme tko su što su, ne, dakle, ti ljudi unutar tog saveza Most. Dakle, jedan od njihovih, oni nisu koalicija, nego su oni skupina stranaka, jest i načelnik Primoštena Stipe Petrina, koji je pretprošle godine na jednom sučeljavanju rekao Tuđman je bio loš čovjek u dobrom vremenu, a Tito dobar čovjek u lošem vremenu. Njemu trebamo zahvaliti, pazite, za stvaranje temelja današnje Hrvatske države, pa zato izričito kažem Tito. Dakle, evo, to je jedan od značajnih, kao bih rekao, karijatida tog saveza,
koji se jasno predjeljuje za čovjeka koji, ono, koji je ubojica, koji je masovni ubojica. Kako onda, mislim, kako politički okarakterizirati dakle, tu jednu enigmu koja se zove Most? Evo. A to je rezervna ove titoističke koalicije. To je rezerva, to je njihov dio. Oni će pokušati sada preko svojih medija na drugi način ojačati i pritisak da ljude, da prevare ljude da glasaju kad više neće za SDP, da ne glasaju za HDZ, nego da glasaju za tu treću opciju. Ja sam nedavno bio u Metkoviću. Imao sam tribinu i taj demokrat Petrov nije dozvolio da promociju svoje knjige Pobjednici i gubitnici. Uvijek se to dozvoljava u Domu kulture i morao sam zakupiti dvoranu u hotelu. To je taj veliki demokrata koji ne dozvoljava da se u njegovom demokratskom Metkoviću čuje i drugačije mišljenje. Ljudi su mi tamo rekli da ništa nije napravio. Da sve ono što je obećao, da je od svega odstupio. Da, nedavno je portal Oko objavio cijeli onako zanimljivi podatke o njegovoj ti zadnjih dvije godine vlasti. Dakle, privremeno je bio ono na 6 mjeseci ko što je obećao i smanjio plaću na neki 4.500, ali je odmah nakon toga ponovo vratio na 12.200 kuna. Pa tu je onda pričao o nekakvom zapošljavanju ljudi u gradskoj upravi, gradskim poduzećima, uglavnom članova dakle, te njegove stranke, odnosno liste Most. Međutim, jedna stvar mi je bila jako indikativna. Prije nekoliko dana na jednoj emisiji su komentirali dakle, upravo ta politička zbivanja u Hrvatskoj, pa je u jednom trenutku Radimir Čačić htio reći nekoliko riječi o toj izbornoj listi Most i pogledajte kako je to prošlo na Hrvatskoj radioteleviziji, kako je zapravo cenzura reagirala i onemogućila Čačića da kaže do kraja šta je htio. Pa molim režiju prilog Čačić. Zadnjih par dana slušam intenzivno nešto gdje nam gospodin gradonačelnik Metkovića tumači kako se vodi država. Dobre. Metković je grad veličine Novog Marofa. Dobre, ima velike 50, probleme. 50% je. 50% više zaposlenih i 100% više troši na plaće od Novog Marofa, a pri tome ima 50% veći budžet. Zašto ćemo na ovome naše vrijeme isteklo? Dakle, nemojmo prodavati demagogiju, ajmo pogledati brojke. Gospođo Puljak, naši gosti u Osijeku. Dakle, evo. Da, evo, to je dokaz ovo što ja govorim, da mediji forsiraju Most, da ga predstavljaju kao neki spas za Hrvatsku. A ja moram još jedan ponoviti na bazi svoga iskustva i kao analitičar i kao sudionik burnih procesa od stvaranja Hrvatske države do danas, da nema trenutno treće opcije, da se vodi borba mi ili oni, da može pobijediti samo postojeća vlast, stara vlast, ili doći do promjene vlasti. Dobro, imamo na telefonu kolegu Tihomira Dujmovića. Kolega Dujmović, jer se čujemo? Čujemo se, nije osobi signal, ali čujemo se. Planirali smo se ranije čuti kad smo govorili o onom dijelu oko izbjeglica. Međutim, sad smo već otišli malo oko ovih, u ovaj dio oko izbora, kampanje i evo sad pričamo o toj nezavisnoj listi Most. Pa, evo, pošto ste trenutno na jugu tamo, čini mi se Split ili taj dio, to je, eto, nije daleko Metković, pa kako ljudi tamo reflektiraju na to, evo, rekli bi hit ovih izbora je upravo taj Most. Pa kako ljudi reagiraju i kako komentirate njihovu pojavu? Da, u Župi Dubrovačkoj danas sam bio baš u Metkoviću, razgovarao o fenomenu ovoga Mosta. Pa, gledajte, mislim da je priča s Mostom isforsirana medijski zato što mi još uvijek ne vidimo i ne znamo u čemu je čarolija Mosta i kao što ja barem ne vidim njihovu jasnu odvojenost od SDP-a i Hrvatske političke levice. U svim odgovorima na to gdje se Most vidi, vidi se u principu na lijevo. Kad bi bio zloban, onda bi mogao reći da onaj ko u nekoliko mjeseci 3 puta završi kod kolega Aleksandra Stankovića, da je to jasan znak da se tako protežira i to bi na prvu loptu bio konačni zaključak. Ono što meni kod Mosta, da tako kažem, nije jasno,
i nije sjelo je priča njihovog gospodarskog programa kojeg zapravo nema i informacije o socijalnoj demagogiji koju oni zapravo u Metkoviću rade. Dakle, nema nikakve sumnje da je MOST napravio reda nakon jambine vlasti u Metkoviću, da je to bilo krpa nereda i da su oni doveli situaciju do neke razine. Međutim, ljudi vole parole, MOST je pun parola i dakle, ono što je sigurno da je MOST uspio konsolidirati situaciju u Metkoviću, ali to nije napravio niti kao veliki iskorak, niti je na bilo koji način taj kraj gospodarski preporođen, a MOST se prodaje kao preporod Hrvatske. Prema tome, meni se čini da je to, mediji su ponovo odradili ovoga, ono što je trebalo odraditi. Uzdigli su i do neke razine i sad ih tu drže nekritički. Vi pogledajte način na koji se o MOST-u piše ili sa MOST-om razgovara. To je uvijek u rukavicama, to je uvijek ovoga bona fide i to je uvijek afirmativno. Da, svaki, dakle, meni se čini da postoji projekt MOST-a. Svaki izborni ciklus za sada imao je tako jedno iznenađenje sezone koje je, eto, tuklo i nosilo određeni broj glasova, međutim, vrlo kratko nakon što bili sjeli u saborske klupe, ništa od onoga što se od njih očekivalo se nije ostvarilo. Pa je li moguće da i u ovom slučaju hrvatski birači se nalaze pred još jednim novim iskušenjem da polažu jedan stari ispit koji jedan značajni dio njih nije uspješno položio? Pa ja se bojim da. Gledajte, šta je hrvatski problem? Vječni hrvatski problem je što svi izbori završavaju kao zapravo ideološki izbori. A i završavaju kao ideološki zadnji ciklusi, zato jer svaki put kad ljevica preuzme vlast, njihovim potezima se tresu temelji hrvatske države. Tako da mi svaki put nakon toga očajnički tražimo drugu stranu, jer naprosto poteze koje je vukla Račanova vlast, u ideološkom smislu mislim poteze koje Vukla Milanovića, vlast ne samo u gospodarskom, nego isto tako u ideološkom smislu reći, pokazuju zapravo da ljevica ne poštuje nacionalne uzuse države i da ih krše sa lakoćom koja je nevjerojatna. Zbog toga, jer se vidi od sad, kao i sad u migrantskoj krizi, tako i u nizu drugih pitanja, vidi se da oni to naprosto ili ne razumiju, ili ne osjećaju, ili im je to potpuno irelevantno. Ne možete voditi hrvatsku državu kao Jugoslaviju. A oni permanentno pokazuju te znakove. Kolega Dujmoviću, hvala vam lijepo na javljanju. Hvala i vama, poštovanje. Evo da još jednu, danas sam malo surfao po tom našem lijepom internetu, našto imam zanimljivu informaciju. Dubrovački dnevnik je prenio jedan tekst kontraportala, upravo evo o Boži Petrov, njegov kum Mirko Kordić, nešto je oštetio Zavod za zdravstvo tamo u Širokom Brijegu, neki novac je preusmjer koji je on dobio za doktorat, preusmjerio je na njega, odnosno na Božu Petrova i to vrijeme kad je on skresao plaće. A Božo Petrov kao svjedok se pojavio i rekao, pa evo šta se čudite, svatko se mora sam snalaziti. Eto, tako je na portalu objavljeno presnimka svjedočenja tog sudskog procesa. Pa eto, koliko je, toliko je. Gospodin Hrstić, pa evo, na istu temu vaša ocjena, recimo, takvih pojava koje se ciklički javljaju na hrvatskim parlamentarnim, a ponekad čak i predsjedničkim izborima. Ja se ne bih složio da je logično da postoje samo dvije strane i da uvijek može se naći neko ko smatra da ima razloga da ne uskače u jednu ili drugu željezničku kompoziciju i da može ostati po strani ili pokušati nekim drugim, trećim, četvrtim ili petim putem, nije uopće bitno. Složio bih se s vama u toj konstataciji da vladajući uvijek odaberu nekog neprijatelja, njihovog neprijatelja i da će ga rado pogurati i pomoći mu tamo gdje je to potrebno, ali to ne znači nužno da je taj čovjek pokvaren ili da igra dvostruku igru. Uvijek ima u svim taborima raznih tipova koji se prikrpaju i koji su zapravo lakrdijaši i to vrijedi zapravo za sve. Niko nije iznimka. Ne bih ja sad u ovom trenutku udarao po Boži Petrovu. Možda neko je prenapuhao njegov uspjeh u Metkoviću, ali isto tako s druge strane ga vjerojatno oni koje on sad u ovom trenutku žulja, isto tako
utemeljeno ili neutemeljeno napadaju. U ovom trenutku do kraja kampanje će se vjerojatno pojaviti toliko mnoštvo raznih argumenata da vi više nećete moći provjeriti što je istina i što nije. To je pravilo u gotovo svim kampanjama, ali šteta će biti načinjena bez obzira ili to istina ili nije. Bavite se temama iz poslovne sfere novinarstva. Pa recite, kako ocjenjujete rješenje koje je ministar Boris Lalovac kako bi rekao, osmislio za problem švicarskog franka? Da? Pa čini se da je to osmišljeno upravo tako da izdrži do kraja ovoga mandata. Nije bitno, nije presudno hoće li to izdržati i u sljedećem mandatu kogod osvojio vlast. Srušio to Ustavni sud, srušila to Europska komisija na neki način ili bilo ko drugi. U ovom trenutku je doista njima najvažnije da to bure drži vodu dok majstori ne odu. Jednostavno trebaju te glasove i uzet će ih pošto pota. Ali nisu izbori isključivi razlog. Dakle, zašto je vlada pomogla udruzi Franaka, nije pomogla udruzi blokiranih? U prvoj ima 70.000 oštećenih ljudi, u drugoj ima 320.000 sa ukupno milijun građana koji žive u obiteljima gdje su blokirani računi. Zato što u ovoj prvoj skupini ima i moćnika, dok u onoj drugoj skupini blokiranih nema moćnika. Tamo su samo pod navodnicima jadnici, prosječni ljudi, mali ljudi i ovim među ovim koji su zadužili se u švicarcima, također ima malih i nemoćnih ljudi, ali niko njima ne bi pomogao da tamo nije onih moćnika koji su to pogurali, koji su dizali velike kredite, koji nisu dizali zbog preživljavanja ili zbog svoje prve nekretnine, nego zbog svojih velikih projekata. I to je razlog zašto nisu pomogli ovom milijunu ljudi, zanemarili su ih. U ovom trenutku čini se da je možda HDZ prepoznao u zadnjem trenutku gdje se krije prilika i gdje je zapravo ključ izbora. Dakle, onaj koji bi ponudio pomoć blokiranima, obećao pomoć i bio uvjerljiv u tom obećanju, taj dobiva izbore. Tamo je doista masa ljudi koji mogu donijeti prevagu. Ako vidjeli smo sada da se na izbornoj listi u 8. izbornoj jedinici pojavila čelnica udruge blokiranih, ako to znači da je tu doista pao nekakav dogovor i da postoji uvjerljivo rješenje, to bi moglo biti donijeti doista prevagu na ovim izborima. Naravno, ako nije samo još jedno lažno obećanje, jer svi su sposobni lažno obećati i desni, i lijevi, i srednji, i tako dalje. Svi su u izborima, pred izbore, sposobni obećati, a posle ne izvršiti. Treba ih doista čvrsto vezati za njihove riječi. Gospodin Tomac, kako vi, dakle, ministar Boris Lalovac se nekako pojavio kao jedan džoker vladajuće koalicije, kao osoba koja je to opravdala je činjenicu što je ministar, dakle što je voditelj jednog važnog državnog resora. Međutim, oko tog, kao eto, mlad, sposoban, neiskvaren i tako dalje, ne? Međutim, taj čovjek je 2012. godine, dok je još bio zamjenik ministra financija, slučajno ili kako već, dakle 2012. godine, njegov otac, obrat, ulazi i postaje član nadzornog odbora HTP Orebić. To je valjda hoteljersko-turističko poduzeće Orebić. Zanimljivo da je baš tada njegov otac dobio nekakve sposobnosti koje do tada nije imao, da i bio je prepoznat kao osoba koja može ući u jednu takvu važnu, a sasvim sigurno i dobro plaćenu funkciju. Ne? Recimo, njegov otac ima onako jednu impozantnu političku karijeru. 1990. godine je bio jedan od osnivača onog SDS-a od Jovana Raškovića dole u Orebiću. Ne u Orebiću, nego u Gradacu. Gradacu, ne? Kako bi ocijenili, evo sad ovo što kaže kolega Hrstić, da je to, dakle, jedno instantne rješenje na jedno kraće razdoblje dok se to skupa prođe, i kako to da, evo, svi ti mladi SDP-ovi lavovi imaju nekakve očeve iza sebe, evo, Milanović ima svojega, nećemo dalje imenovati, to je ono što medijski je poznato, ovo je isto medijski poznato što sam ja sada interpretirao, kako objasniti te mlade SDP-ove lajove iza kojih stoje nekakvi iskusni očevi? Da, pa to je objasnio kolega Dujmović koji se javio u svojoj knjizi Politička djeca komunizma.
Profesor Šiber je nedavno u jednom intervjuu rekao da je izvršio jedno istraživanje koje je pokazalo sljedeće, da djeca partizana i komunista na izborima 4:1 glasaju za lijeve, a da djeca domobrana i onih ustaša ili koji se zovu ustaše glasaju obrnuto 4:1 za desnicu. To znači da su duboke podjele u hrvatskom društvu koje se prenose na mlade generacije, pa su odatle i Lalovac i Milanović u stvari djeca komunizma. Moramo završiti. Evo samo da kažem da imate promociju knjige u petak, jel, u dvorani Vijenac na kapitulu 29. Dragi gledatelji, pa evo, u 6 sati. Počeli smo emisiju sa spominjanjem partnera za dom iz Sidne, iz Australije. Molim režiju, samo kratki prilog koji smo ostavili za kraj, to onako na jedan duhoviti način da se referiramo na početak predizborne kampanje. To bi bilo sve, onda, to će onda biti istovremeno umjesto odjave. Gledajte nas na Facebook stranici Markov trg i toliko za sada. Doviđenja.